Jeste li znali da Hrvatska ima vlastitu pasminu psa staru više od 6 stoljeća? Riječ je o hrvatskom ovčaru Crnom, živahnom i nevjerojatno pametnom psu koji stoljećima prati seljake, čuva stada i domove. U ovom videu otkrit ćemo njegovu bogatu povijest, izgled, osobine i zanimljivosti koje ga čine jedinstvenim među psima. Prvi pisani tragovi o hrvatskom ovčaru potječu još iz 1374. godine, kada ga je u Đakovu opisao biskup Đuro Križanić. On spominje crnog pastirskog psa, srednje veličine, koji čuva ovce na slavonskim pašnjacima, opis gotovo identičan današnjem hrvatskom ovčaru. Stoljećima je bio nezamjenjiv dio života seoskih obitelji. Nije bio samo čuvar stada, već i zaštitnik kuće, dvorišta i djece. U to vrijeme ljudi su ga često nazivali jednostavno seljački pas. Tek 1969. godine Međunarodna kinološka federacija priznala ga je kao službenu pasminu, pod brojem 277 u skupini ovčarskih i stočarskih pasa. Time je hrvatski ovčar postao i službeni dio naše kulturne i kinološke baštine. Hrvatski ovčar je srednje veliki pas, visok je između 40 i 50 cm, a težak 13 do 20 kg. Njegova dlaka uvijek je crna, valovita do kovrčava, srednje duga, dok je na glavi i nogama kraća. Jedna od zanimljivosti je da mnogi hrvatski ovčari imaju prirodno kratak rep u rijetkost među pasminama. Uši su mu poluuspravne ili viseće, a tijelo mu je skladno i lagano, što mu omogućava veliku okretnost. Prosječni životni vijek mu je 12 do 14 godina, a poznat je po izdrživosti i snazi. Ono što hrvatskog ovčara čini posebnim nije samo izgled, nego i karakter. On je izrazito inteligentan i poslušan, ali i samostalan, sposoban je donositi odluke bez stalnih uputa vlasnika. Njegov instinkt za čuvanje stada toliko je jak da se štenad već u ranoj dobi počinje prirodno usmjeravati prema ovcama ili govedima. Osim što je izvrstan pastir, hrvatski ovčar je i dobar čuvar doma. Općenito je oprezan prema strancima, ali nije nepotrebno agresivan. Vrlo je vezan uz svog vlasnika i obitelj, pa nerijetko traži blizinu i društvo čovjeka. Posebno se ističe njegova odlična prilagodba djeci. Strpljiv je, razigran i zaštitnički nastrojen, zbog čega ga mnogi smatraju idealnim obiteljskim psom. Iako potječe iz sela i pašnjaka, odlično se snalazi i u modernim uvjetima pod uvjetom da ima dovoljno kretanja i aktivnosti. U prošlosti, hrvatski ovčar bio je desna ruka seljaku. Bez njega, čuvanje velikih stada ovaca bilo bi gotovo nemoguće. Bio je poznat po tome da neumorno radi cijeli dan, često u teškim vremenskim uvjetima. Danas se, osim u stočarstvu, sve više koristi i u sportovima poput agility natjecanja ili poslušnosti. Zbog svoje inteligencije i brzine, izvrsno se snalazi u tim disciplinama. Iako nije pas koji će sjediti iskrštenih šapa u stanu, s aktivnim vlasnikom može postati i izvrstan obiteljski ljubimac. Najviše hrvatskih ovčara i dalje se može vidjeti u Slavoniji, Baranji i Podravini, regijama gdje je stoljećima bio potreban pastirima. Izvan Hrvatske je rijedak, ali sve više uzgajivača i ljubitelja pasa u Europi prepoznaje njegove kvalitete. Posebnost ove pasmine je urođeni pastirski instinkt. Dok se mnoge druge pasmine moraju učiti radu sa stadom, hrvatski ovčar to zna prirodno. Osim toga, on se može koristiti i kao čuvar, obiteljski pas, pa čak i u nekim službama gdje se traži inteligencija i izdržljivost. Hrvatski ovčar nije samo pas. On je simbol naše tradicije, našeg sela i načina života koji traje stoljećima. Pametan, odan i neumoran, bio je i ostao pravi partner čovjeku. Ako tražite psa punog energije, pametnog i vjernog, koji će vas uvijek pratiti, hrvatski ovčar je pravi izbor. Podržimo ovu našu staru pasminu i pokažemo svijetu koliko je posebna. Ne zaboravite lajkati video, pretplatiti se na kanal i podijeliti ga s prijateljima. Vidimo se u sljedećem videu.